Problem nevalidnih pasoša koji ima polovina ukrajinskih izbjeglica smještenih u bjelopoljskom hotelu Bijela Rada još nije riješen. To je bila jedna od tema tokom današnje posjete ambasadorke Crne Gore u Ukrajini Dragice Ponorac izbjeglicama. U policiji su nam rekli da možemo da boravimo bez ikakvih dokumenata 3 mjeseca. Sa ambasadorkom Ponorac smo dogovorili da će nas ukrajinska ambasada organizovano primiti i pokušati da riješi problem sa pasošima kako bi mogli da dobijemo lična dokumenta da bi putovali, kako bi naša djeca išla u školu. Ipak izbjeglice neće moći da promijene ukrajinske grivne u eure. Oni ne mogu naravno da mijenjaju, imaju grivne koje ne mogu mijenjati, nažalost taj problem nismo mogli da riješimo, ali nadamo se da ćemo uspjeti da riješimo i pitanje prevoza. Vrlo je važno da im se omogući prema odluci o privremenoj zaštiti Ukrajinaca koje je vlada donijela. Mislim da je vrlo važno da nadležne institucije donesu odluku da Ukrajinci koji se privremeno nalaze u Crnoj Gori mogu besplatno putovati kroz Crnu Goru. U civilnom sektoru prepoznaju manjkavosti vladine odluke o privremenoj zaštiti izbjeglica iz Ukrajine. Da ona prati dakle implementaciju na terenu, jer pored te odluke nemamo ni financijskog niti neki bilo koji drugi plan. Postoji intencija i mogućnost još većeg broja dolaska izbjeglica i mi moramo biti spremni da odgovorimo. Broj izbjeglih već se mjeri hiljadama. Oko 2200 permanentno su ovdje, bilo da su produženi boravak. U Ukrajini je ostalo nekoliko crnogorskih državljana. Nekoliko puta smo slali vozilo po izvjesne naše državljane da izađu iz Kijeva. Znači, vrlo je opasno ići u Kijevo, vrlo je teško ući u Kijevo. U 2 navrata smo slali vozilo i, nažalost, gospođi pozli i gospođa ne može da putuje. Imamo 3-4 naša državljana u Ukrajini. Iz hotela Bijela Rada su poručili da su spremni da prime još izbjeglica, ali da očekuju podršku države. Večeras je organizovano i humanitarno veče na kome se prikuplja pomoć za izbjegle iz Ukrajine.